Bok ljudi! Ovo je definitivno najživahniji i najveseliji stožer večeras. A čak se ni ne zove stožer. Ok, samo mali update. Sada smo na 10 mandata. Yeah. Međutim, još uvijek veliki gradovi nisu do kraja obrađeni, svakako Zagreb nije, tako da postoji još mogućnost daljnjeg rasta, ali yay, we did it! Želim reći prvo veliko, veliko hvala svim građanima koji su danas u zaista velikom broju izašli i posebno, naravno, hvala svima onima koji su nama dali glas i povjerenje i kojih je bilo toliko, toliko puno više nego prije 4 godine. Hvala vam. Ali drugo, jednako važno hvala, odlazi svima vama koji ste zadnjih mjesec dana proveli na ulici, razgovarajući s građanima, dijeljeći letke, koji ste uzimali godišnji odmor i potrošili ga na to da bi odradili ovu kampanju, koji ste dali sve od sebe, od svojeg privatnog života, od svojih obitelji, da ova kampanja bude toliko uspješna da Možemo bude stranka koja je najviše rasla od prošlog mandata do danas. Hvala vam. Taj najveći rast dolazi iz onog što je uvijek bila najveća naša snaga, a to smo mi svi. I oni koji danas nisu ovdje s nama, nažalost, od Dubrovnika do Osijeka, koji su ostali u svojim lokalnim sredinama, prate ovo preko ekrana. Hvala vam 100 puta što ste dali ono zbilja sve što ste mogli. Također, naravno, moramo se sjetiti i zahvaliti svim onim građanima i građankama, a mi kao stranka ih imamo najviše, koji su nas donirali našu kampanju i omogućili da budemo ipak vidljivi, bez obzira na to što smo nastali tek prije 5 godina, što nemamo financijsku infrastrukturu poput velikih stranaka, omogućili ste nam da budemo stranka sa najvećim rastom na ovim izborima. Hvala. I koliko god, naravno, mi možemo biti jako zadovoljni sa našim rezultatom, to nije samo naše viđenje, to su i komentari učestali evo u zadnjih par sati. Ono što još trebamo napraviti i ne smijemo izgubiti iz vida, bez obzira na to što možda rezultati nekih drugih nisu onakvi kakvi smo skroz očekivali, naš sigurno jesu, međutim, ne smijemo izgubiti iz vida da je cilj broj 1 rušenje HDZ-a s vlasti. I taj cilj je još uvijek ostvarljiv, on je još uvijek dostižan i on je dostižan točno u onom scenariju o kojem smo mi govorili u proteklim tjednima. Dakle, dostižan je scenarij da se HDZ skine s vlasti, a da desnica ne uđe u vladu, jer mi jesmo i bit ćemo brana tome da desnica uđe u vladu. Međutim, ono na što sad pozivam sve političke aktere
od ljevice do desnice, koji su se zaklinjali ove 4 godine da je glavni cilj uništiti koruptivnu hobotnicu, koji su se zaklinjali da nikad neće s HDZ-om, da budu barem u jednoj stvari kao mi, da budu dosljedni i da poštuju građane ove zemlje i da poštuju svoje birače i da kažu ne HDZ-u. Još uvijek u predstojećim danima se može dogovoriti da stranka iz opozicije koja je dobila najviše mandata, a to je SDP i njihovi koalicijski partneri, da oni sastave manjinsku vladu koju ćemo mi svi ostali podržavati iz parlamenta. I još uvijek, ja sam sigurna, s obzirom na to da su se i svi oni kleli da je korupcija problem broj jedan, da se možemo dogovoriti da ta manjinska vlada odradi programski sve ono što je nužno da zaista posjećemo krake korupcijskoj hobotnici u Hrvatskoj jednom zauvijek. Mi smo unaprijed našim biračima rekli sve. Rekli smo to još u 6. mjesecu prošle godine. Ništa nas u tim stavovima nije poljuljalo. Jasno smo rekli kome daju glas i gdje taj glas može otići. Jasno smo rekli nikad nećemo podržati desnu vladu. Jasno smo rekli cilj broj jedan je rušenje HDZ-a. I našli smo način kako možemo napraviti i jedno i drugo. I sad je na njima odgovornost, ne prema nama, na njima je odgovornost prema onima kojima su govorili da dajući njima glas, daju glas protiv korupcije. E pa sad, ajmo sad protiv korupcije, ajmo sad to srušiti. Hvala ljudi.